Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Pantovčak spreman za novog stanara. Generalna proba je inauguracije Zorana Milanovića, koji će sutra prisegnuti za petog predsjednika Republike. Iščekivanje i u Cetinskoj krajini. A njegov način, meni je ovo bliže, normalnije, jednostavnije. Nismo mi monarhija, ni on kralj. U Dnevniku, osim o Milanoviću koji dolazi i o Kolindi Grabar-Kitarović koja odlazi s Pantovčaka. Posljednja 24 sata Kolinde Grabar-Kitarović na Pantovčaku, što o njezinu pozivu daje ocjeni povijest, kažu povjesničari. Ne vidim nešto što bi, ponavljam, u tri posljednja predsjednika, nakon predsjednika Tuđmana, ne vidim ništa što bi bilo povijesno. Mislim da će u toj minutaži ili po broju stranica ili po relevantnosti kako će to biti prikazano, to biti jedno izuzetno tanko i kratko poglavlje. Hrvatske tvrtke za Hrvatsku vojsku, 38 ugovora za opremu i usluge vrijedne čak 453 milijuna kuna. Ministrica Divjak u TNT-u prozvala Republiku Srpsku jer ne želi provjeravati lažne diplome. Banja Luka odmah reagirala pozitivno. Međumorju nasmrt izbodena 37-godišnja žena, muškarac uhićen zbog smrti maloljetnice u Zagrebu, sumnjičen za omogućavanje trošenja droga i nepružanje pomoći. Sutra će na dužnost prisegnuti peti po redu predsjednik Republike Zoran Milanović. Dan prije inauguracije iz tima izabranog predsjednika MUK. Detalji svečanosti su poznati. Održana je generalna proba, no u ured ulazi bez definiranog savjetničkog tima i jasnog stava hoće li biti suglasja s vladom, recimo oko vanjske politike, što je jedna od najvažnijih ovlasti predsjednika Republike. Istodobno, aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović provodi posljednja 24 sata na Pantovčaku. Generalna proba za inauguraciju bez izabranog predsjednika, ali zatim, kažu iz njegovog stožera, ni nema potrebe. Kažu i da nije nervozan uoči svečanog čina, no nervoze pri organizaciji ima. Sve ide po planu, nervoza je normalan dio posla, sve je po planu, sve će biti u redu i sutra ćete vidjeti lijepu inauguraciju. Osim jednog, svi članovi Milanovićevog tima, baš kao i on, šute. Na jedan od najvažnijih dana u svom životu osvrnuo se u subotu. Biće republikanska, neće biti ceremonijalna kao ranije, ali to je tako, mislim. A puno je nepoznanica oko poteza novog predsjednika. U vanjskoj politici ne želi više Hrvatsku vojsku u Afganistanu, niti inicijativu Triju mora svoje prethodnice. On želi inicijativu Alpe Adria sa Slovenijom i Austrijom. Ali ovo su nam zapravo zemlje koje su nam najbliže. I tu treba biti vanjska politika Hrvatske skoncentrirana, ali ne samo za jednog predsjednika, nego za sve predsjednike. Ja osobno također mislim da mi nemamo šta raditi u nekakvim inicijativama sa Poljacima. Poljaci su nam predaleko. Ono što mi je drago, što moram reći, a to je i HDZ i SDP, u dobroj mjeri na raspravama na mom odboru dijelimo stavove, pa i u toj vanjskoj politici. Barem 6 mjeseci čeka ga kohabitacija s Andrejom Plenkovićem. Premijer je najavio da će biti tvrda, a Milanović da će mu biti najbolji prijatelj. Ali Zoranu Milanoviću kao predsjedniku države ne odgovara izazivati, provocirati, dakle u smislu izazivati dijalog, jer će ga taj dijalog vraćati u njegovu premijersku funkciju. A tu nema adute s kojima on treba uopće izlaziti. Na Pantovčak ulazi bez definiranog savjetničkog tima. Trebalo bi biti 7 dužnosnika za razliku od 10 Kolinde Grabar-Kitarović. Poznato je da će Orsat Miljenić biti predstojnik ureda i savjetnik za vanjsku politiku, savjetnik za nacionalnu sigurnost i obranu Dragan Lozančić, Marijan Mareković savjetnik za branitelja, radi se o čovjeku koji je bio i dio stručnog tima Kolinde Grabar-Kitarović, Julije Domac trebao bi biti savjetnik za klimu i energetiku, Jadranka Žarković Čenković, savjetnica za obrazovanje. Još nema imena za kulturu i gospodarstvo. Mislim da je gospodin Milanović, koji jako dobro pozna gospodina Lozančića, napravio dobar izbor.
dobar izbor zbog toga jer ga on poznaje. Jedino što se nadam da će gospodin Lozančić i da će gospodin Milanović, da će predsjednik države, da se neće baviti prošlošću i da neće ići u bilo kakve osvetničke pohode. Zoran Milanović smatra da predsjedniku treba ukinuti ovlast pomilovanja osuđenika. Novi zakon prebacuje povjerenstvo za pomilovanje s Pantovčaka, ministarstvo pravosuđa, ali konačni potpis ostaje predsjedniku Republike. A to je zapravo neki feudalni relikt i meni to, meni taj stav nije neprihvatljiv. Ja ga razumijem i kao pravnik i sudac mogu reći da ga podržavam. Obećao je da neće odstupati od onoga što je govorio u kampanji i bude li se drugčije ponašao da ga mediji podsjete. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Idemo sada i uživo do Pantovčaka, ondje je naša Ana Mlinarić. Ana, rekli smo da je za svečanost sve spremno. Kako će izgledati sutrašnja inauguracija? Pa ono što sigurno znamo, kao niti jedna u proteklih 30 godina, Zoran Milanović uvodi jedan potpuno novi koncept, cijela priča seli se sa Markovog trga ovdje u ured predsjednika, puno manje uzvanika, ali kažem jedan potpuno sadržajno, potpuno drukčija inauguracija. U timu Zorana Milanovića kažu da je sve spremno, trebao bi prisegnuti pred ustavnim sucima, potom održati govor, kako doznajemo, neće biti napisan, već će ga izgovoriti iz glave, a onda nakon koktela sa 40 uzvanika i odraditi primopredaju vlasti sa Kolindom Grabar-Kitarović. Više detalje o sutrašnjoj inauguraciji u prilogu ima naš Ivan Skorin. Znatno manja inauguracija, ali i dalje puno detalja koji se moraju uvježbavati. Uvijek, ni jedan program u svojoj praksi nije bio, a da nije bilo neke male improvizacije. Međutim, ako je ta improvizacija vidljiva samo meni ili nekom uz mene iz protokola, onda je to dobro odrađen posao. A ako je to vidljivo drugim, onda je šlampavo odrađen posao. Pola sata prije početka ceremonije u zgradu će na glavni ulaz ući uzvanici i predsjednik i potpredsjednici vlade, predsjednik i potpredsjednici sabora, članovi stožera Zorana Milanovića, njegova obitelj, sinovi, majka i nećakinja. Na vanjskom platou će biti jazz orkestar Hrvatske vojske. Točno u podne će se Kolinda Grabar-Kitarović spustiti iz ureda i pozdraviti vojsku. Počasti! Pozdrav! Pozdrav! Na lječ! Ona će se tada vratiti natrag u dvoranu u koju će potom ući i ustavni suci. Nakon toga ulaze Zoran Milanović i njegova supruga Sanja Musić-Milanović. Slijedi intoniranje himne koju će otpjevati Josipa Lisac uz pratnju pijanista Zvijezdana Ružića. Biće to drukčija izvedba uz pijanotron, odnosno spoj klavira i melotrona. Pa me samo se razmišljam da će možda to malo zasjeniti samo inauguraciju, će se najviše o tome govoriti. Ali poznajući osebujnost Josipe Lisac, ipak mislim da će ovdje biti u svom vizualnom izričaju decentnija. Poslije himne slijedi prisega i potom govor novog predsjednika. Nakon govora zapjevat će klapa Hrvatske ratne mornarice. Naravno da nam je velika čast sudjelovati u ovakvoj ceremoniji i to evo sa skladbom To je tvoja zemlja, poznatom pjesmom Vice Vukova, koja je evo sad u novom klapskom aranžmanu, klapskom ruhu će biti predstavljena evo ovdje na Pantovčaku. Ima li tu neke pozitivne treme bez obzira što ste redoviti na ovakvom svečanosti? Pa sasvim sigurno, uvijek je trema prisutna kad su javni nastupi, pogotovo kad su ovako veliki nastupi. Potom će se održati kratki domjenak. Onda će uzvanici otići, a Kolinda Grabar-Kitarović će sa Zoranom Milanovićem otići u ured i predati mu dužnost. I to je zapravo tete-a-tete razgovor jer je primopredaja obavljena. Službe su obavile primopredaju i oni će se zapravo prijateljski, nadam se prijateljski, porazgovarati. I nakon jednog tako kraćeg razgovora predsjednica će napustiti ured predsjednice. Ispratit će ju predsjednik Milanović
da. Pokloniti buke cvijeća. Očekujete ta... Da, očekujem, da. To će biti lijepo. Na kraju će je njezin nasljednik ispratiti, a ispred zgrade će za nju ponovno biti postrojena počasno zaštitna bojna. Ivan Skorin, N1 Zagreb. Vidjet ćemo hoće li se doista ova prognoza Milade Privore, bivše šefice protokola u uredu predsjednika Republike, koja je bila gošća našeg newsrooma, sutra i ostvariti, barem ovaj dio s cvijećem. Ana Milanović dakle dolazi, ako Linda Grabar-Kitarović odlazi s Pantovčaka, što je ona radila ili će raditi ova doslovno posljednja 24 sata u uredu predsjednice, koji onda nakon toga postaje ured predsjednika? Da, pa Kolinda Grabar-Kitarović danas se nije pojavila u medijima od osoba bliskih, još uvijek aktualnoj predsjednici. Doznali smo da je danas odrađivala neke privatne obveze. Trebala je odraditi oproštene telefonske pozive sa šefom UN-a Antonijom Guterešom, ali i Ursulom von der Leyen, šeficom Europske komisije. No evo, do ovoga trenutka nismo dobili potvrdu da se to doista i dogodilo. Ono za što imamo potvrdu i što će se čini se sigurno dogoditi je oprošteno druženje sa svojim najbližim suradnicima s kojima je 5 godina provela ovdje na Pantovčaku, a s njima bi se trebala družiti evo sada u kasno poslijepodne, odnosno predvečer je. Predsjednica se i od građana oprostila tek viralno na Facebooku, u Facebook objavi, tamo je rekla da će njezin mandat suditi povijest. Što o tome misle, upitali smo povjesničare, evo priče. Iz azila na Pantovčak, no i prvi pas Hrvatske broji svoje zadnje dane u predsjedničkom uredu. Aktualna predsjednica ni dan prije primopredaje dužnosti nije se pojavila u javnosti. Kako doznajemo, obavljala je privatne stvari, a odradila i posljednje oproštajne telefonske razgovore sa šefovima međunarodnih institucija. Od naroda koji je često spominjala, na kraju se oprostila na Facebooku. Ponosna sam na učinjeno. Što građani misle, rekli su na izborima. Hrpa gluposti je bila ta njezinih izjava koje su baš bile bez veze. Glavno da se slikala po Rusiji u dresu, izljubila sve i kazdan kako je to fori. Čini mi se bolje, malo se iščuje za ime Hrvatska. Sad u kojem smislu nije bitno, ali bar znaju nekad nešto ljudi. Ono. Šta znam, osim ovih zadnjih par gafova, mislim da je bilo sve okej. Okay. Pa mislim da je ona prelako, prejednostavno svoje stavove prilagođavala nekakvim trenutačnim društveno-političkim okolnostima. Predsjednica za sebe kaže ocijenit će ju povijest, pa smo zato pitali one među njima koja je javno smješta na suprotne polove političkog spektra. Povijest ne sudi, povijest je tu da objašnjava stvari, a ne da sudi. To je jedna deterministička fraza ostala iz nekih ranijih revolucionarnih vremena. Možda se otkrije nešto posebno, ali ne vidim nešto što bi, ponavljam, u tri posljednja predsjednika, nakon predsjednika Tuđmana, ne vidim ništa što bi bilo povijesno. U današnje vrijeme dostupnih informacija malo je nepoznanica, pa ni otvaranje arhiva, kaže tvrtko Jakovina, trenutni dojam ne bi trebalo uvelike promijeniti. Mislim da će u toj minutaži ili po broju stranica ili po relevantnosti kako će to biti prikazano, to biti jedno izuzetno tanko i kratko poglavlje. Ono u čemu je Kolinda Grabar-Kitarović bila dosljedna su strogo kontrolirani susreti s medijima. Ni kod posljednjeg poteza odlikovanja Franje Kuharića za novinare nije bila dostupna, a na mandat se tek usput osvrnula. Obnašala sam svoj mandat u duhu optimizma i vjere u svoj narod i svoju domovinu. U duhu političkih načela progresivnog modernog konzervativizma. U dnevnu politiku tvrdi da se neće miješati, no iz javnog života se ne povlači. Zatražila je ured bivšeg predsjednika, na što po zakonu ima pravo idućih 5 godina. Želja da radi u uredima u Visokoj ulici Kolindi Grabar-Kitarović mogla bi se ostvariti tek sada kada ode s Pantovčaka. Ovo je jedna od 5 lokacija koje Ministarstvo državne imovine razmatra kao potencijalne za ured bivše predsjednice. No iako je premijer odmah rekao da je spreman dio vile preurediti za nju, u nove urede Kolinde Grabar-Kitarović uselit će tek kroz 1-2 mjeseca. Osim psa, s njom s Pantovčaka odlazi i dio počasno zaštitne bojne, koja je u crvenim mundirima do sada na Pantovčaku bila samo u doba Franje Tuđmana i bit će još 30 sati u mandatu aktualne predsjednice. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.
Iako će se primopredaja dakle odraditi već sutra iza podne, formalno Kolinda Grabar-Kitarović ostaje predsjednica sve do sutra u ponoć, dakle tek u ponoć i minutu 19.2. Zoran Milanović postaje predsjednik. Odmah se će uslijediti i neke promjene, primjerice promjena imena ureda iz ured predsjednice u ured predsjednika, mijenjat će se web stranica, ali i primjerice službeni pečati. Onaj koji je ukinut davno prije, opet novi troškovi. Hvala Ani Mlinarić koja se javila uživo s Pantovčaka. Sutrašnju svečanost inauguracije s nestrpljenjem očekuju u Glavicama pored Sinja, iz kojih porijeklo vuče Zoran Milanović. Iako je na Pantovčak pozvana samo uža obitelj, rodbina je sretna jer njihov Zoran postaje predsjednik Republike. Mještani su pak podijeljeni. Jedni su oduševljeni pobjedom sinjskih gena, a drugi bi rađao da je predsjednica Josipa Lisac. Gorko slatka je godina iza njihove obitelji, ali uoči inauguracije svi su ponosni i sretni, iako nisu svi mogli biti sutra na ceremoniji. Čača mu je umro, brat. Izuzetno mi je drago što je materski i sve, a posebno što je mala Maša od Kreše mu brata isto na inauguraciji, to me baš mi je, a šta je normalno, to je normalna stvar, ali evo, kažem, složio je sliku idealno. Da je bar još i korumpiran pa da imam neke koristi od rođaka predsjednika, dodaje u šali Ante Milanović, te pozdravlja ideju o inauguraciji skromnijoj od one Kolinde Grabar-Kitarović. I ona inauguracija je bila lipa, da nisu bili onako ružni ljudi na njoj, Bujanec i takvi likovi, a njegov način meni ovo bliže, normalnije, jednostavnije, nismo mi monarhija, ni on kralj. U Glavicama je Milanović dobio manje glasova od Grabar-Kitarovića, ali ga ipak podržavaju. Moja je bija i Tuđman i svi su moji kad su izabrani većinu. Još je Milanović ovdje, vaše gore list. Pa neka je svak, neka naši svakdje. Prvi pravi test popularnosti Zoran Milanović će možda imati upravo ovdje na alkarskom trkalištu ovoga ljeta. Hoće li mu pljeskati kao Kolindi Grabar-Kitarović ili zviždati kao Stjepanu Mesiću, doznaćemo za otprilike pola godine. Meni bi iskreno bilo draže da je Josipa Lisac predsjednica nego on. Pošto nju poznaje, jel? Pa gledam, eto, mislim da Hrvatska zaslužuje bolje. Je li vam drago što on pobjedio? Je, drago mi je. Zašto? Pa zato što je on naš čovjek. Nisu mu pomogli sinjski geni, nego natjeca se pošteno pobjedio i idući 5 godina moramo ga slušati. No Biro Bulj se ne slaže ni da treba slušati Milanovića, ni da mu nisu pomogli geni kameni. Sinj je i ovaj gen iz ovih područja da dosta velikana i značajnih ljudi, evo govorimo kroz politiku, ali i kroz druge vidove života u Republici Hrvatskoj, tako da vjerojatno i taj gen znači dosta. Nada se dodaje i kako će Sinjanima više značiti što je na Pantovčaku njihov čovjek od pukog posjeta za vrijeme Alke. Pometu stolove na račun grada, na račun građana, u biti od toga građani grada Sinja nemaju ništa i cetinski kraj. Prema tome, vrijeme da se malo okrene ta politika. Otvori srca tvrđa! Sinju koji voli avangardu i alternativu, odabir Josipe Lisac za inauguraciju posebno je dobro sjeo. A s druge strane mi je drago što je odabrao Josipu Lisac, jer smatra da je to baš ono vrhunska hrvatska umjetnica. Drago mi je. Dobra je ona pjevačica, izgodna i tako. Mislim da će to biti lijepo. Da, mislim da će biti lijepo. Milanovića čini se na Alci ipak neće dočekati zvižduci, osim ako se do tada ne zamjeri Sinjanima koji budno prate kako će ih predstavljati. Hari Kočić, N1, Sinj. Vratimo se još aktualnoj predsjednici. Prije nego Zoran Milanović dođe na Pantovčak, s njega će otići Kolinda Grabar-Kitarović. 15. veljače 2015. dala je prisegu kao četvrta po redu predsjednica Republike i prva žena na tom položaju. Kako je tekla njezina dužnost, njezin mandat od početka 18. veljače 2015. u pregledu Vanje Kranice? Ponosna sam na učinjeno o svima nama. Pa tako i o mojemu radu, jednoga će dana s potrebnim odmakom objektivno progovoriti povijest. Imamo predsjednicu! Na krilima tada Karamarkovog HDZ-a i velikih obećanja Kolinda Grabar-Kitarović osvojila je Pantovčak. Biće Hrvatska među najrazvijenijim zemljama Europske unije i svijeta. To vam
vam obećajem ovdje večeras. Već na samoj inauguraciji predsjednica je počela skupljati kritike i to zbog pojedinih gostiju. Među prvim potezima bio je i odlazak u šator u Savskoj i izbacivanje biste Tita, a obilježio ju je stav o pozdravu za dom spremni. On je stari hrvatski pozdrav, međutim nažalost kompromitiran je u vrijeme ustaškoga režima. Surađivala je s tri premijera, ni s jednim nije bilo idealno. Zorana Milanovića je prozivala, vodila je i pregovore za sastavljanje vlade. Ili ćemo imati mandatara, ili ću ja imenovati privremenu nesrenačku vladu. Oko smjene tadašnjeg šefa SOA-e danima se Kolinda Grabar-Kitarović natezala s Tihomirom Oreškovićem, koji tu odluku nije odmah htio potpisati. Kad bi mi premijer izrazio nezadovoljstvo, ja bih to razrješenje potpisala. Strelice ispaljivala i u smjeru Andreja Plenkovića. Mi smo u izvanrednom stanju i traže se izvanredne mjere. Najveći problem hrvatskog gospodarstva, po mom mišljenju, je ipak još uvijek u ovom trenutku nedostatak jasne vizije i strategije razvoja gospodarstva. Politika mora izaći iz zagrebačkih salona. Grabar-Kitarović predstavljala je svoje mjere za demografiju, za blokirane, za gospodarstvo, pa su jedno vrijeme između premijera i nje puhali hladni vjetrovi. Da uvijek nemaju i istu viziju vanjske politike, očito je bilo i u vrijeme kada je u Hrvatsku pozvala Aleksandra Vučića. Susretala se s Putinom, Orbanom, Erdoanom, Trumpom, izjave davala ispred ograde Bijele kuće, inzistirala na svojoj inicijativi Tri mora, izazivala bure u BiH svojim izjavama o terorizmu i migrantima, Marakeški sporazum primjerice prvo je u UN-u pozdravila, pa onda to povukla. Govor u kojem vi hvalite taj kompakt. Hvala vam lijepa na pitanju. Odgovorila sam vam na sve. Kolinda Grabar-Kitarović izmještala je svoj ured u sve županije, susretala se s ljudima, utakmice, posebno one nogometne, nije propuštala. U Jasenovac je išla sama i uglavnom u tajnosti. Ni na jednoj službenoj komemoraciji nije sudjelovala, a dotadašnju retoriku ublažila je u vrijeme u kojoj je trebala podrška Andreja Plenkovića za drugi mandat. Kad je riječ o pozdravu za dom spremni koji ste spomenuli, da, ja sam počinila grešku kad sam rekla da je to povijesni pozdrav, zato što mi je to više puta rekao neko od mojih savjetnika. Sve je svalila na Matu Radeljića, koji je samo jedan od mnogih savjetnika koje je tijekom mandata zamijenila, no on nije otišao tiho. Služba u svakom pogledu štiti predsjednicu od mogućeg negativnog djelovanja nakon što odem iz ureda i da je spreman ako dobije takav zadatak i autom se zabiti u mene. Iako je kasnije sasvim ozbiljno pokušavala objasniti neke razlike između pozdrava i pokliča za dom spremni, desnica joj sve to skupa nije oprostila. A Kolinda Grabar-Kitarović dugo je odgađala javno obznaniti borbu za drugi mandat. Ako ovo teže, pa bit će sve na vrijeme. Da to vrijeme nije u Kninu, tvrdila je predsjednica koja je večer prije same proslave na prijevu generala začudila govorom. I posebno za mene, my dear, dear friend from Minnesota. I'm so, so happy that you're a female general. Predsjednica i tu večer, kao i na mnogim drugim događajima, častila pjesmom. HDZ je sve objašnjavao emocijama koje su se očito trebale nekako zasjeniti, pa je na dan Oluje ipak na samoj tvrđavi obznanila. Ovdje sam danas kao predsjednica i sljedećih 5 godina vidjet ćemo se kao predsjednica. Bila je favoritno s mnogim utezima. Tijekom mandata stalno se postavljalo pitanje njezina prijateljstva s Mamićem u kampanji s Bandićem. Ako su osuđeni, onda ću gospodinu Bandiću nositi kolače ili već što je dopušteno u zatvor. Vjerujem da je to bilo u šali. Mislim da nije to mislila ozbiljno. Pa tako mi se čini. Gafova nije nedostajalo. Da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj i da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8000 eura. Zamislite 8000 eura za naše mlade. Hvala. Ti si dečko u gorku ponašao. Ne, to je stavio. Promjene u vođenju kampanje nisu pomogle. Pa je atmosfera u HDZ-ovom stožeru u drugom izbornom krugu bila gubitnička. Zoran Milanović bit će predsjednik sljedećih 5 godina. Nemojte, molim vas. Na tome mu čestitam. Želim mu svako dobro u obnašanju njegove dužnosti.
Nasljedniku je Kolinda Grabar-Kitarović ponudila pomoć i najavila da se u aktualnu politiku neće petljati. Čeka sada svoj ured i kaže da bi se htjela baviti pravima i borbom protiv nasilja nad ženama te u obitelji. Vanja Kranic, N1, Zagreb. A inauguraciju izabranog predsjednika Republike Zorana Milanovića pratite sutra od 8 sati na N1 televiziji u Novom danu, gdje će kod Tihomira Ladišića gostovati savjetnici svih dosadašnjih predsjednika Republike, te u specijalnom izdanju N1 studija uživo. O svečanosti na Pantovčaku izvještavaju naši reporteri Elvir Mešanović, Nataša Božić, Katarina Brečić, Ana Mlinarić i Hrvoje Krešić. Prisegu petog hrvatskog predsjednika komentiraju profesorica Zagrebačkog fakulteta političkih znanosti Smiljana Leinert-Novosel i komentator Mirko Galić, a sve tajne protokola otkriva bivši šef protokola prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, Želimir Kramarić. Budite s nama. Gledate Dnevnik N1, evo što još donosimo. Ministrica Divjak u TNT-u prozvala Republiku Srpsku jer ne želi provjeravati lažne diplome. Banja Luka odmah reagirala. Opet problemi u izborima u HDZ-u između dvaju blokova, od kojih jedan trenutačno vodi stranku, a drugi to pokušava izboriti. Središnje izborno povjerenstvo HDZ-a neutemeljenom i netočnom je nazvalo izjave Silvane Oruč-Ivoš, glasnogovornice stožera tima Mire Kovača za RTL, o navodnim prijetnjama ostankom bez posla članovima HDZ-a koji rade u javnoj upravi, te zatvorenosti stranačkih prostorija nekima od kandidata. Kažu, to je neutemeljeno i netočno. Tvrde i da Središnje izborno povjerenstvo HDZ-a nije zaprimilo niti jedan prigovor ili pritužbu. Navode i da je Središnje izborno povjerenstvo 14. veljače dalo naputak svim razinama stranke o načinu korištenja stranačkih prostorija za izbornu promidžbu, koji je objavljen i na web stranici stranke. Tako će se i u središnjici stranke omogućiti kandidatima korištenje prostorija najviše 3 puta tijekom kampanje u trajanju do 45 minuta bez naknade. Isto za kampanju i prikupljanje potpisa moraju osigurati vodstva na svim stranačkim razinama. Izbori u HDZ utjecali su i na stranku Rada i solidarnosti Milana Bandića. Prošlog tjedna HDZ nije podržao izmjene GUP-a, zbog čega se špekuliralo o odrazu na koaliciju na zagrebačkoj i državnoj razini. Iako su iz Bandićeve stranke rekli da suradnja nije upitna, ipak o tome raspravljaju na sjednici predsjedništva. Pratila je Ivana Kopčić. Ivana, je li donesena kakva odluka stranke Rada i solidarnosti o suradnji s HDZ-om? Završila je sjednica predsjedništva stranke Rada i solidarnosti prije nekih pola sata. Donesena su 2 zaključka, ali nijedan se ne tiče koalicije sa HDZ-om. Naime, kako su poručili stranke Milana Bandića, oni su razgovarali o nadolazećim parlamentarnim izborima i odlučili su kako će nastupiti, odnosno kandidirati se u 7 različitih jedinica. 3. će biti grad Zagreb. Također razgovarali su i selu 365 kako će se to koncipirati, ali kažu da nisu razgovarali o koaliciji sa HDZ-om. Ipak na novinarsko pitanje poručili su kako sve ostaje isto, kako se ništa neće mijenjati i kako će koalicija biti živuća sve do parlamentarnih izbora, a možda potencijalno i poslije. Naravno, u nastavku poslušajmo više što nam je rekao politički tajnik stranke Bandić Milan, 365 stranke Rada i solidarnosti. Dakle, 2 stvari smo odlučivali danas na predsjedništvu. To su u kojim izbornim jedinicama ćemo izići na izbore i osnivanju jednog interesnog oblika organiziranja, to je Hrvatsko selo 365. Kakav je plan onda za izbore? Kakav je plan za parlamentarne? Za parlamentarne izbore izlazimo u 7 izbornih jedinica. Izlazimo u ove 4 koje se dodiruju grada Zagreba, 1., 2., 6. i 7. Izlazimo u 3., ona isto tako, relativnoj blizini grada Zagreba. I izlazimo još u 5. i u 9. izbornoj jedinici. Je li bilo riječi o daljnoj suradnji sa HDZ-om, s obzirom da ste prije tjedan dana imali neke nesuglasice u Zagrebu? Ne, o tome nismo razgovarali. Znači, uopće se nije razgovaralo o tome? Ne. Znači, ostajete u koaliciji? Sve ostaje isto, o tome smo već u više navrata razgovarali, dali dosta izjava, intervjua i tako dalje. Je li bilo govora o GUP-u? Ne. To tek za 3 mjeseca? Pa govora o GUP-u će naravno biti još dosta za 3 mjeseca, jeli, kad vidimo kako se budu stvari dalje razvijali i sa kakvim prijedlogom da idemo sa GUP-om.
Čuli smo političkog tajnika stranke Bandić Milan 365, budući da je Milan Bandić, gradonačelnik Zagreba, ali i predsjednik stranke, izašao i kazao sve će vam reći politički tajnik, ja neću odgovarati na pitanja, i on je otišao. Postavili smo pitanje što će biti i sa zagrebačkim GUP-om. Kažu da danas se nisu razgovarali o tome, ali da će svakako u budućnosti razgovarati. U svakom slučaju, pred Milanom Bandićem i njegovom strankom jedno je turbulentno razdoblje. Za 3 mjeseca ponovno će se moći i razmotriti zagrebački GUP u gradskoj skupštini, jer je to zakonski rok kada se on ponovno može poslati na razmatranje. U svakom slučaju, to će biti zanimljivo pratiti, budući da Milan Bandić nije podržao amandmane HDZ-a, a potom su HDZ-ovci u gradskoj skupštini glasovali protiv njegovog GUP-a. Zbog svega toga činilo se da je koalicija na klimavim nogama, ipak sada i jedna i druga strana smiruju tenzije, kažu kako je sve u redu i kako će koalicija do daljnjega opstati, ali naravno u politici kao i u ljubavi sve je moguće, pa tako ništa nije sigurno i pitanje je hoće li zaista tako i biti. Vidjet ćemo je li Milan Bandić spreman oprostiti, ali ne i zaboraviti što je s onim pitanjem navodne odmazde na položaje u gradskoj upravi i gradskim poduzećima. Hvala Ivani Kopčić koja se javila uživo iz središta Zagreba. Gledate Dnevnik N1, ostanite s nama jer uskoro donosimo i ovo. U Međimurju nasmrt izbodena 37-godišnja žena, muškarac uhićen zbog smrti maloljetnice u Zagrebu, sumnjičen za omogućavanje trošenja droga i nepružanje pomoći. Još 2 osobe iz Hrvatske lani su prepoznate kao pravednici među narodima, objavilo je izraelsko veleposlanstvo, a njihova imena bit će objavljena naknadno. Time je broj hrvatskih pravednika porastao na 120. Naslovom pravednika među narodima, Memorijalni muzej Yad Vashem odaje počast ne židovima koji su riskirali živote kako bi spasili židove tijekom holokausta. Jedna od glavnih zadaća Yad Vashema je da tim junacima prenese zahvalnost države Izrael i preživjelih pripadnika židovskog naroda. Stoga je 1963. pokrenut proces proglašavanja pravednika među narodima relativno malom broju onih koji su židovima pomogli u najmračnijem vremenu u povijesti čovječanstva. Misija prepoznavanja novih pravednika nastavlja se i danas, 75 godina nakon holokausta, naglašava se u priopćenju izraelskog veleposlanstva, a veleposlanik Ilan Mor ističe da hrvatski narod može biti ponosan na 2 novih pravednika među narodima. Na ponovljenom suđenju Branimiru Glavašu i ostalima o slučajevima garaža i selotejp svjedočio je bivši HDZ-ov predsjednik sabora Luka Bebić, koji je jedno vrijeme bio i ratni ministar obrane. Bebić je na svjedočenju rekao kako je za zločine nad osječkim Srbima saznao tek nakon rata iz medija. Tvrdi da su strane obavještajne službe plasirale informacije da se u Hrvatskoj ratovalo izvan okvira ratnih konvencija, a on to smatra izmišljotinama. Jučer su svjedočili i Krunislav Olojić, bivši šef Vrhovnog suda, te Andrija Hebrang, nekadašnji ministar zdravstva i obrane. Olojić tvrdi da se za ubojstvo osječkih civila odgovorna je paravojna formacija, Hebrang je da je ubojstvima doznao iz medija. Teška je situacija bila u Osijeku zbog toga što je nismo imali dovoljno naoružanja, a 5. kolona je vrlo intenzivno djelovala u Osijeku. Mi smo smatrali da ga treba braniti sa onim skromnim sredstvima koje smo imali. Obavještajne službe KUS-a, UDBA i ostalih su djelovale vrlo intenzivno i tu je bilo teško procjenjivati situaciju, posebice političku. Bilo je jak garnizon u Osijeku. Teško je bilo razabirati izmed tih vijesti koje su tada, početkom rata, se čule. I zbog toga smo ocjenjivali da je pitanje Osijeka i obrane Osijeka od prvorazrednog značenja. Zbog povrede vojne stege, 2 pripadnika hrvatskog vojnog kontingenta bit će vraćeni iz Litve u Hrvatsku, udaljeni iz službe i bit će proveden stegovni postupak, priopćuje MORH.
Pripadnici vojne policije Hrvatske vojske i sastava drugog hrvatskog kontingenta u NATO aktivnosti ojačane prednje prisutnosti u Litvi jučer su prilikom testiranja utvrdili prisutnost nedopuštenih sredstava kod dvojice vojnika koji će odmah biti vraćeni u Hrvatsku. Pripadnici Hrvatske vojne policije su prilikom testiranja na opijate utvrdili da su dva pripadnika konzumirala opojne droge, a prema izjavama te dvojice pripadnika nedopuštena sredstva su nabavili i konzumirali prilikom odobrenog izlaska iz vojarne. Protiv dvojice pripadnika HV-a bit će proveden stegovni postupak i bit će udaljene iz službe, navodi u svom priopćenju MORH. Ima i boljih vijesti iz MORH-a. Ministarstvo obrane potpisalo je ugovore s 38 tvrtki za vojnu opremu i usluge ukupne vrijednosti 453 milijuna kuna. To je čak 140 milijuna kuna više u odnosu na prethodnu godinu, a do godine se očekuje i povećanje tog iznosa. Odmah na početku izazovna poruka novom vrhovnom zapovjedniku. U MORH-u i Hrvatskoj vojsci ponosni su na hrvatski doprinos u vojnim misijama širom svijeta. Između ostalog i zato što su one u funkciji hrvatske vojne industrije. Vjerujte da s radošću nosimo Hrvatsko kako u našoj zemlji, tako i u misijama i operacijama diljem svijeta. To je posebno važno za vas i za nas, jer zadovoljan hrvatski vojnik opremljen vašim proizvodima najbolji je promotor i preporuka kvalitete tih proizvoda. Ta činjenica služi kao izvrsna referenca prilikom natječaja naših tvrtki na svjetskim tržištima. Koliko je važno prvo steći referencu na domaćem tržištu znaju u Brodosplitu. Do 2023. isporučit će preostala 4 ophodna broda. Ispod cijene, kaže Tomislav Debeljak. Zato što je to jedna reklama i jedan, ajmo reći, nekakav šlag na tortu. Koliko god je, ajmo reći, negativan možda financijski ili, ajmo reći, nekakva negativna nula, da tako kažem. Ajmo reći, današnja cijena tog broda u odnosu na tržišne cijene vani, ja bih rekao da je, ajmo reći, da je u nekakvim zemljama sličan brod, otprilike čak i duplo skuplji. Da nije bilo narudžbi HV-a, možda danas ne bi bilo ni svjetski uspješnih Šestambuša, koji najavljuje nove, senzacionalno otporne kacige, kao ni HS Produkta, koji ulazi u kooperaciju s belgijskim gigantom FN-om za proizvodnju puškostrojnice. Količine u Hrvatskoj su količine male, to je možda se radi o par sto komada koliko su potrebe Hrvatske vojske. Upravo zato je HS Produkt išao da napravi takvu suradnju koju ćemo osigurati da radimo puno veće količine, odnosno da ugrađujemo naše dijelove u sve puškostrojnice koje bi se onda prodavale širom svijeta. Đuro Đaković radi na reviziji tenkova M84. Ministar i dalje samo govori o dugo najavljivanoj punoj modernizaciji, no MORH zato planira nove Patrije, a ubrzano se radi na dogovoru s Amerikancima o modernizaciji 84 teška oklopnjaka tipa Bradley. I normalno da mi inzistiramo da prijenos tehnologije i da se ta modernizacija odvija u Đuru Đakoviću. Tu se oni moraju dogovoriti u kojem obimu je prijenos tehnologije i koji taj kapacitet koji Đuro Đaković može podnijeti. Trebamo dobiti ono osnovno za normalno održavanje svih tih vozila, plus onu tehnologiju koja je potrebna da bi se došla modernizacija. Od čarapa do kaciga, od pištolja do tenkova i ophodnih brodova. Hrvatski vojnik nije samo u funkciji obrane, već i hrvatskog gospodarstva, a vrijednost ugovora do godine će prijeći pola milijarde kuna. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Ministrica obrazovanja Blaženka Divjak nakon objave u našem TNT-u jučer da Republika Srpska ne želi provjeravati lažne diplome razgovarala jutros s telefonom s ministrom znanosti tog BiH entiteta Srđanom Rajčevićem. Obećao je da će učiniti potrebno kako bi hrvatska strana dobila tražene odgovore te da će provjeriti dokumente koji nisu provjereni. Provjera diploma onih koji rade s djecom prešla je hrvatske granice, ali problemi odmah u susjednoj BiH. Entitet Republike Srpske to ne dopušta bez postojanja opravdane sumnje. Naravno da je to situacija koja je za nas u potpunosti neprihvatljiva, jer niti za 50, znači točan broj je 50 nevjerodostojnih isprava koje smo do sada u ovom procesu otkrili, nije postojalo nešto što bismo mogli nazvati opravdano sumnjom, nego je jednostavno naš motiv da brinemo o budućnosti naših učenika. Nakon što je to jučer otkrila u točki na tjedan N1 televizije, ministrica obrazovanja telefonski razgovarala s ministrom obrazovanja BiH entiteta. Obećao je postupanje inspektorata Republike Srpske koji na zahtjev Hrvatskog ministarstva obrazovanja do sad nije pokretao inspekcijske postupke jer je smatrao da ne postoji osnovana potreba za zaštitom javnog interesa.
Ministar Rajčević također je zatražio od ministrice Divjak da Ministarstvu nauke i razvoja visokog obrazovanja i informatičkog društva Republike Srpske dostavi popis imena za koje bi ona željela da budu ovjerena, te da će nadležne institucije Republike Srpske odmah poduzeti potrebne korake kako bi osigurale da vlasti Republike Hrvatske dobiju odgovor što je prije moguće. Dok se obje strane ne usuglase ili dok Republika Srpska ne dostavi diplome na provjeru ispravnosti, Divjak poručuje da građani s ispravama stečenim u tamošnjim obrazovnim institucijama ovdje neće moći raditi. Šefica agencije koja s ministricom često biva na suprotnoj strani ovu odluku pozdravlja. Ova ciljana opstrukcija, ako to tako možemo nazvati, iz Republike Srpske je najgora za one građane Republike Hrvatske koji ovdje rade, a zbog ovakvog poteza Republike Srpske će u stvari biti onemogućeni. Sindikalisti se ipak ne slažu. Jedino valjano rješenje za njih je izrada registra diplomiranih, ali i uključivanje Ministarstva vanjskih poslova u slučaj provjere diploma iz Republike Srpske. A sigurno je dakle da u najvećem dijelu i te diplome su autentične i sigurno ne radi se o nikakvim krivotvorinama. Dakle, bilo bi bolje da se išlo kroz nekakav međudržavni dogovor, a ne zapravo pokušavati na toj nekoj nižoj razini riješiti problem. U hrvatskom obrazovnom sustavu do sad je otkriveno 50 krivotvorenih isprava. Neke od njih stečene su u Gracu, Ljubljani i Novom Sadu. I susjedna Federacija Bosne i Hercegovine na zahtjev dostavlja ondje stečene diplome hrvatskih prosvjetara. No za sad ne i Republika Srpska. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Visoki trgovački sud odbio je žalbu Ministarstva znanosti i obrazovanja protiv upisa Fakulteta hrvatskih studija, te ujedno potvrdio i rješenje Trgovačkog suda u Zagrebu kojim je taj fakultet upisan u sudski registar. Time je propao zadnji u nizu pokušaja ministrice Blaženke Divjak i čelnika Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja da onemoguće reformu hrvatskih studija i spriječe njezino dovršenje uspostavom Fakulteta hrvatskog studija, navodi se u priopćenju koje potpisuje dekan Pavo Barišić. Ministrica Blaženka Divjak rekla je kako poštuje odluku suda, iako Ministarstvo obrazovanja još nije dobilo, to stvrdila da se ovom odlukom odobrava osnivanje fakulteta na nezakonit način. Dakle, mi nismo dobili još tu odluku, međutim, naravno, ako ona takva kako vi navodite, mi poštujemo odluku suda, iako ona zapravo znači da ne treba provjeravati zakonitost odluka o osnivanju fakulteta. Ona doslovno to znači, odnosno konkretno da svako može osnivati fakultet i akt o osnivanju može biti i nezakonit. Posljedično zapravo znači da fakultet kad se jedan puta osnuje, on se stavlja na račun poreznih obveznika, znači sve račune plaćaju porezni obveznici, bez provjere i bez da država ima mehanizam preko nadležnog ministarstva provjere. Dakle, naša namjera je zapravo cijelo vrijeme i zaštititi kako studente, tako i zaposlenike i zato postupamo konzistentno u takvim slučajevima. Znači, ovdje je jedan slučaj, imali smo već ranije slučajeve gdje smo na potpuno jednaki način postupali. Međutim, kao što sam rekla, mi za sada odluku nismo dobili, ali moramo znati ako je ona takva kako vi govorite, što ona zapravo znači. Jutros je u Čakovečkoj bolnici preminula 37-godišnjakinja koja je jučer oko 18.50 zaprimljena na hitni odjel te bolnice s ozljedama opasnim po život. Policija je uhitila 35-godišnjaka s područja Male Subotice zbog sumnje da je počinio to ubojstvo. Kriminalističko istraživanje se nastavlja, a neslužbeno se doznaje da se radi o obiteljskom nasilju. Uhićeni muškarac i preminula bili su nevjenčani supružnici s 9 djece. Obitelj preminule majke zbrinula je djecu. Svemu se oglasio međimurski župan Matija Posavec. Prije svega moja iskrena sućut zbog ovog tragičnog događaja i naravno da osuđujemo svaku vrstu obiteljskog nasilja. Međutim, ovo su posljedice na koje upozoravamo zapravo već ne mjesecima nego godinama i tu država mora reagirati. Dakle, nema više i ne smije biti trošenja javnog novca bez stroge kontrole kako se taj javni novac troši. Ne može biti više narušavanja javnog reda i mira da on ne bude sankcioniran. Ne može više biti dječjeg doplatka da se ne kontrolira da li ta djeca
djeca idu u osnovnu školu koja je po zakonima Republike Hrvatske obavezna. To su mehanizme koje država ima, to su mehanizmi koje mora vrlo konkretno početi primjenjivati i tada će relativno brzo stvari doći u normalu. Kad netko ima osjećaj da može kršiti zakone, da mu nitko ništa ne može, onda naravno da će se ti zakoni kršiti. Dakle, ono što upozoravamo i ovim putem vas na nadležne institucije da konačno počnu djelovati, veći broj policijskih službenika, veći broj socijalnih radnika i nadzor nad problematičnim obiteljima koji ne šalju svoju djecu u školu. A u Zagrebu policija je još sinoć pribila 30-godišnjeg državljanina BiH zbog smrti maloljetnice čije je tijelo pronađeno u subotu u naselju Sopot. Tijelo je bilo omotano u tepih i pronađeno u podrumu, a policija je nakon istraživanja protiv 30-godišnjaka podnijela kaznenu prijavu zbog omogućavanja trošenja droga i nepružanja pomoći na štetu maloljetnice. Drugim riječima, očito sumnjaju da je 16-godišnjakinji dao drogu i pustio je da umre. Slučaj preuzima nadležno državno odvjetništvo. Hrvatska je uspjela u reafirmaciji politike proširenja odmah na početku mandata nove Europske komisije, izjavio premijer Andrej Plenković nakon radnog ručka u sjedištu Europske komisije u Briselu s predsjednicom Ursulom von der Leyen. Plenković je prije toga razgovarao i s povjerenikom Europske komisije za susjedstvo i proširenje Oliverom Varhelijem te s predsjednikom Europske pučke stranke Donaldom Tuskom. Sinoć je sudjelovao na radnoj večeri na kojoj su bili predsjednik Europskog vijeća Charles Michel, predsjednica komisije von der Leyen, visoki predstavnik za vanjsku i sigurnosnu politiku Josep Borrell te čelnici šest zemalja Zapadnog Balkana. Svrha tog sastanka bila je priprema za sastanak na vrhu EU-Zapadni Balkan u Zagrebu 6. i 7. svibnja. Plenković ističe kako postoji suglasnost između Hrvatske i čelnika europskih institucija da Zagrebački summit mora biti svojevrsna prekretnica u politici proširenja, te da je cilj bio staviti ovu temu na dnevni red i da je u tome Hrvatska uspjela. Plenković je dodao da će nastojati da obje zemlje, Sjeverna Makedonija i Albanija, prije Zagrebačkog summita dobiju odluku o početku pregovora. Danas kad vidim da je Francuska pozicija bitno drukčija nego što je bila u listopadu, a pritom ne bih zanemario utjecaj, razgovore, argumente koje smo i mi iznosili u razgovorima sa predsjednikom Macronom, da danas, koliko ja mogu detektirati raspoloženje kolega, da Sjeverna Makedonija nije upitna. Prije Zagreba će, siguran sam, biti pozitivna odluka, a ja vjerujem da ćemo postići konsenzus i za Albaniju. Zbog straha od širenja koronavirusa, Kina je objavila da razmišlja o odgodi godišnjeg zasjedanja parlamenta. Objavljeno je više od 2000 novih slučajeva zaraze, od kojih je većina u provinciji Hubei, iz koje epidemija je krenula. Diljem države zaraženo je oko 70.000 ljudi. Japan je odlučio da se ove godine neće održati proslava rođendana cara Naruhita, ograničen je i tokijski maraton i to samo na profesionalne trkače, iako se za utrku prijavilo 38.000 ljudi. Tokijski maraton je jedan od najvećih na svijetu, glavni grad ove godine domaćini ljetnih olimpijskih igara. Organizatori za sad ne razmišljaju o otkazivanju tog elitnog sportskog događaja. Epidemija koronavirusa, unatoč napisima o smirivanju, ipak ide dalje. Prvi smrtni slučaj zabilježen je i na Tajvanu, a broj zaraženih je sve veći i na kruzeru usidrenom u Japanu, odakle sve veći broj zemalja najavlja evakuaciju svojih građana. SAD je noćas poslao zrakoplove po svoje državljane i prevoze ih u Ameriku, gdje će dodatno ostati u karanteni 14 dana nakon što kruzer Diamond Princess sa 3700 putnika i članova posade su na njemu boravili u karanteni od 3. veljače. Evakuaciju je najavila i Kanada te Hong Kong. Na kruzeru se nalazi i šestero Hrvata. Prema posljednjoj objavi Hrvatskog ministarstva vanjskih poslova, oni nisu zaraženi. Doznajemo da će, nakon što putnici budu evakuirani, a njihove kabine dezinficirane, članovi posade, među kojima i petero Hrvata, ostati na brodu još 2 tjedna u karanteni, a potom će moći ići gdje žele. Oluja Denis u Velikoj Britaniji je odnijela 2 života. Više od 300 upozorenja zbog poplava na snazi je diljem Ujedinjenog Kraljevstva, uključujući 5 koja znače opasnost po život. U Južnom Velsu, dijelovima Engleske, proglašeno je izvanredno stanje. Promet je prekinut u nekim dijelovima zemlje. Denis nosi jaku kišu i vjetrove od 100 km na sat, a došao je tjedan dana nakon oluje Kiare koja je izazvala kaos. Prema nekim prognozama očekuje se da će u 2 dana pasti kiše koliko obično u mjesec dana. Rizik od poplava je velik jer tlo je već zasićeno vodom od prethodne oluje. Vojska pomaže u obrani od poplava, ali ni to nije dovoljno jer je u Velsu već načinjena materijalna šteta. Bujice nosila i automobile.
Denis je stvorio velike probleme i u avioprijevozu, gdje je stotine letova bilo otkazano. Slijetanje leteće tvrđave jednog od najvećih aviona Airbusa 380 na londonski Heathrow bilo je dramatično. No, is he got it? He's gonna go around. Is he gonna go around? Oh my god, look at it! Wow! Evo sada i vremenske prognoze pripremila ju je Teja Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Proljeće u veljači prilično se razigralo zahvaljujući pritjecanju toplog zraka anticikloni nad Jadranom. Ipak, kako ista slabi, i sa sjevera će se spustiti hladniji zrak, sutra će dojam ponovno biti više zimski nego proljetni. U noći će biti pretežno vedro na istoku, unutrašnjosti i u Dalmaciji, gdje će na oblaka biti uglavnom visoka. Niskih oblaka bit će u sjeverozapadnoj unutrašnjosti, na sjevernom Jadranu, gdje treba računati i na slabu kišu. I sutra će povremeno biti slabe oborine, uglavnom na zapadu i sjeverozapadu unutrašnjosti, gdje će biti, vidimo, oblačno, što vrijedi i za sjeverni Jadran. U Dalmaciji će se zadržati većinom sunčano. Iako će sunce grijati dio obale, treba istaknuti da će dojum hladnoće doprinijeti sjeverozapadnjak i bura koja će biti pojačana na udare pod Velebitom. Umjereniji će biti vjetar na kontinentu, sjeverac i sjeveroistočnjak, sjeverozapadnjak u Slavoniji. Kako strujanje definira temperature, one će biti uglavnom od 3 do 7 u unutrašnjosti, nešto više duž obale oko 10. Sutra će maksimalne temperaturne vrijednosti na moru biti pretežno od 12 do 17, dok će na kopnu biti hladnije većinom od 9 do 13. Srijeda će biti još hladnija i uglavnom oblačna. Pritom treba računati na kišu, uglavnom duž Jadrana. Neće biti još i tijekom noći na četvrtak u Goriju, na istoku i jugu zemlje i pojačat će ponovno bura. Manje vjetrovito i stabilnije očekuje nas od petka. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete dobiti na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.